Dobrodošli u Valamar. Dođite sa mnom. Ja sam Eli. Moje ime je Eli Vitasović, ja sam studentica na petoj godini na marketingu na FET-u i trenutno radim u Valamaru gdje sam i odradila svoju stručnu praksu. Kako se bliži kraj mog fakultetskog obrazovanja, htjela sam odraditi praksu u nekom poduzeću gdje je postojala šansa da bi mogla i ostati, odnosno dobiti posao, ali isto tako htjela sam učiti na stvarnim primjerima, negdje bi se vodila nekim administrativnim poslovima ili možda pripremala kavu. Prijave za stručne prakse na FET-u su organizirane preko Centra za karijere. Potrebno je napraviti životopis i navesti poduzeće u kojima želite odraditi praksu. Nakon prilike 7 dana su me kontaktirali iz Valamara i Centra za karijere, da su mi pronašli mjesto u Valamaru i vrlo su me obradovali da je to stručna praksa koja je plaćena u trajanju od mjesec dana. Odjel marketinga u Valamaru je izrazito velik, ima jako puno zaposlenih. Ja nisam birala pododjel u kojem želim odrađivati praksu, meni je samo bilo bitno da steknem neko novo znanje i da upoznam nove ljude. Iskreno, svaki od zadataka je bio na neku ruku izazovan, ali svaki me naučio nečem vrijednom i to smatram tek početkom. Nakon što sam završila stručnu praksu, ponuđeno mi je radno mjesto. Bila sam izrazito sretna jer samo 2 tjedna prije toga sam razmišljala hoće li uopće naći posao. Uz stručnu praksu koja je obavezna, postoji i opcija da idete na neobaveznu stručnu praksu. Isto tako, moj savjet je da se prijavite svake godine, idite na stručnu praksu, bolje ćete shvatiti čime se želite baviti i koje područje vam se najviše sviđa. Valamar je odlično mjesto za studente koji žele bolje shvatiti kako to raditi u marketingu, nude razne mogućnosti kao što je rad od kuće, klizno radno vrijeme, dobijete svoju opremu za rad, razne edukacije tokom radnog vremena i nude subvencioniranje za smještaj. Mislim da su svi kolegi na fakultetu odlično smišljeni, teme su super kako bi bolje usmjerile studente u područje marketinga, profesori su jako susretljivi, imaju jako puno teoretskog i praktičnog znanja koje prenose nesebično na studente. Posebno bih istaknula asistenticu Saru koja me je uvijek motivirala i uvijek poticala da dam svoj maksimum. Fakultet nudi puno terenske nastave, vanjskih natječaja, vježbi i slično, tako da moj savjet je da iskoristite sve, puno ćete toga naučiti i steknut ćete novo iskustvo, a možda i upoznat neke nove ljude i otvoriti neka nova vrata.